Voćna sutlijaš, torta, sastojci za koricu, 160 g mlevenih, lešnik, napolitanki, 100 g mlevene plazme, 60 g mlevene, crne, čokolade, 150 g rastopljenog maslaca za sutlijaš, 200 g pirimča, 800 ml stoml 100 ml vode, 110 g šećera, voćni fil, 300 g višanja, očišćenih, 100 g šećera, 50 g gustina, 100 ml vode i još... 450 ml slatke pavlake, 1 kesica želatina, cimet priprema korica, u dublju posudu staviti mlevene napolitanke, keks i čokoladu, pa promešati, da se sastojci sjedine. Sipati rastopljeni maslac, rukom, zamesiti smesu, uzeti kalup sa obručem, vel 21 cm, pa stranice obložiti providnom folijom dno premazati uljem i rukom, formirati koricu, ostaviti na stranu, ne mora u frižajder, sutlijaš, u dublju posudu sipati vodu i mleko, pa staviti da provri. Pirinač dobro isprati, staviti pirinač u prokuvano mleko, uz postepeno mešanje, skuvati sutlijaš. Pri kraju kuvanja dodati šećer. Kuvati dok ne ostane samo malo tečnosti. Pokriti providnom folijom i ostaviti da se potpuno ohladi. Slatku pavlaku umutiti u čvrsti šlag. Dodati pripremljeni želatin mikserom sjediniti. Zatim malo po malo dodavati ohlađeni sutlijaš i sjediniti mikserom. Umućeni krem podeliti na pola. Polovinu fila staviti u kalup preko korice i ravnomerno rasporediti ostaviti u frižajder, dok se sprema vočni fil. Voćni fil, višnje staviti u blender i izmiksati. Treba da bude 400 ml smese od višanja. Ako treba doliti malo vode, izmiksane višnje staviti da provre. U provrelo dodati šećer i mešati da se šećer rastopi. gustin razmutiti u 100 ml vode, pasipati u višnje i skuvati gusti krem. Krem skloniti sa šporeta i odvojiti tri kašike za površinu torte. Izvaditi kalup sa filom iz frižidera i preko sipati malo prohlađeni krem. Poravnati pa preko sipati drugu polovinu sutlijaša. Poravnati površinu i kašičicom naneti voćni fil koji smo odvojili. Na kraju cetkom posuti po celoj površini torte cimet. Ostaviti tortu, preko noći, u frižajder. Sutradan izvaditi kalup, skloniti obruč, pažljivo skinuti providnu foliju i tortu staviti na plato za posluženje. Iseći, jedno veliko, parče torte i uživati u predivnom ukusu. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.